Uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajniče i ravnatelju službe, kolegice i kolege. Poljoprivredne savjetodavne službe u Europi važan su čimbenik u postizanju nacionalnih strategija razvoja poljoprivrede i ostvarenja zajedničke poljoprivredne politike. Važnost savjetodavne djelatnosti definirana je kroz europsko zakonodavstvo koje za provedbu aktivnosti informiranja i edukacije proizvođača propisuje i obavezu postojanja sustava savjetovanja za svaku državu članicu. Sami počeci poljoprivrednog savjetovanja u RH sežu još u razdoblje prije II. Svjetskog rata kada su diljem Hrvatske osnivane tzv. poljoprivredne stanice koje su u nekim svojim oblicima, različitim oblicima djelovale sve do samoga osamostaljenja RH. Nakon Domovinskog rata 1991. godine osnovana je poljoprivredna savjetodavna služba. 1994. godine pri Ministarstvu poljoprivrede i šumarstva utemeljen je sektor poljoprivredne savjetodavne službe. U tom obliku služba je djelovala do 1997. godine kada je osnovan Hrvatski zavod za poljoprivrednu savjetodavnu službu. Na osnovu određenih primjera i preporuka ovaj se zavod 2010. godine priključio Poljoprivrednoj komori koja je osnovana nešto ranije u veljači 2009. godine. Nakon samo 2 godine savjetodavna služba izdvaja se iz Poljoprivredne komore i ponovno postaje samostalna institucija što je definirano i Zakonom o poljoprivrednoj savjetodavnoj službi iz 2012. godine. Nakon toga u 2013. godini donosi se Zakon o izmjenama Zakona o poljoprivrednoj savjetodavnoj službi, a jedna od najznačajnijih promjena u izmjenama zakona bilo je pripojenje djelatnika nekadašnje šumarske savjetodavne službe. Sama šumarska savjetodavna služba osnovana je uredbom Vlade RH u lipnju 2006. godine kao specijalizirana javna ustanova za obavljanje poslova javnih ovlasti te unapređenja gospodarenja šumama i šumskim zemljištima u šumama šumoposjednika, odnosno u tzv. privatnim šumama. Pružala je besplatne savjetodavne usluge i provođenjem javnih ovlasti pomagala korisnicima u gospodarenju i unapređenju stanja privatnih šumskih posjeda u RH, a njezini korisnici bili su šumoposjednici, udruge šumoposjednika te jedinice lokalne i regionalne samouprave. Osim svega navedenog, služba je tada promijenila u ime u savjetodavna, dosta općenito i većini ljudi neprepoznatljivo ime. Sva ova događanja unutar posljednjih 25 godina pokazala su da proizvođači trebaju i žele stabilnu savjetodavnu ustanovu koja im u svakom trenutku može pružiti potporu. U skladu s pozitivnim iskustvima zemalja EU, program ruralnog razvoja 2014. do 2020. definira novu poziciju savjetodavne službe koja preuzima širi okvir odgovornosti i ovlasti čime njezin rad dodatno dobija na važnosti. Danas je pred nama Prijedlog zakona o Hrvatskoj poljoprivredno-šumarskoj savjetodavnoj službi kojim se zapravo usklađuje zakonodavstvo RH sa zakonodavstvom EU. Sustav za savjetovanje korisnika u upravljanju zemljištem i upravljanju poljoprivrednim gospodarstvom jedan je od sastavnih elemenata u provedbi zajedničke poljoprivredne politike EU kojim upravljaju određena javna ili privatna tijela. Ovim zakonskim prijedlogom uređuje se i sustav savjetovanja u poljoprivredi i šumarstvu te djelokrug rada savjetodavne službe kao specijalizirane javne ustanove za obavljanje poslova savjetodavnih usluga u poljoprivredi, ribarstvu i šumarstvu. Koliko je sam sustav za savjetovanje šumoposjednika, poljoprivrednika i ribara bitan i nužan govore nam i podaci Državnog zavoda za statistiku. Naime, obrazovna struktura osoba koja se bave poljoprivrednom djelatnošću u RH vrlo je niska i kao što smo već imali priliku čuti danas ovdje, mislim u 2 navrata, svega 5% nositelja poljoprivrednih gospodarstava ima poljoprivredno obrazovanje, dok preostalih 95% imaju samo praktično iskustvo. Uz trenutni nedostatak programa neformalnog obrazovanja i stručnog usavršavanja, ovakav sustav savjetovanja nudi se kao odgovor prema podizanju stručnosti i osposobljenosti koje su nužne za ispunjavanje propisanih zahtjeva. Bolje upravljanje i veća efikasnost u korištenju financijskih sredstava konačni su cilj ovoga sustava. Ovdje moram naglasiti da je također potrebno osigurati redovita osposobljavanja savjetnika iz sustava i sinergiju svih institucija nadležnih za poljoprivredu, šumarstvo i ribarstvo i zaštitu okoliša sa Hrvatskom poljoprivredno-šumarskom savjetodavnom službom. Svima nam je cilj što bolje iskorištavanje sredstava iz fondova EU. Bez tih sredstava teško ćemo podići konkurentnost i modernizirati proizvodnju.
Upravo će tu biti bitna educiranost i stručna osposobljenost djelatnika Hrvatske poljoprivredne šumarske savjetodavne službe. Predloženim zakonom stvara se pravni okvir za provedbu sustava za savjetovanje, uređivanjem djelokruga rada i nadležnosti Hrvatske poljoprivredne šumarske savjetodavne službe za provedbu Uredbe EU broj 1306/2013 Europskog parlamenta i Vijeća od prosinca 2013. o financiranju, upravljanju i nadzoru zajedničke poljoprivredne politike. Sustav savjetovanja poljoprivrednika obuhvaća savjetovanje o obvezama na poljoprivrednom gospodarstvu koje proizlaze iz niza propisanih zahtjeva, poljoprivrednim praksama korisnim za klimu i okoliš, održavanju poljoprivrednih površina, mjerama na poljoprivrednom gospodarstvu predviđenim programima ruralnog razvoja, upravljanju rizicima i uvođenju odgovarajućih preventivnih mjera za rješavanje elementarnih nepogoda, prirodnih katastrofa te bolesti životinja, bilja i drugog. Savjeti bi također trebali obuhvaćati standarde sigurnosti na radu ili standardne sigurnosti vezane uz poljoprivredno gospodarstvo, kao i posebno savjetovanje za poljoprivrednike, ribare i šumoposjednike koji po prvi put pokreću svoje poslovanje. Ovdje bih osobito naglasio da su u većini studija diljem svijeta ova zanimanja poljoprivrednika, šumara i ribara uglavnom uvrštena među prvih 10 po život najopasnijih. U šumarstvu se često radi na lokacijama koje su udaljene od naseljenih mjesta, veliki je rizik od ozljeda sredstvima rada, ali i opasnosti od kukaca, drugih životinja i vremenskih nepogoda. Poljoprivrednici su uz većinu onoga već ranijeg navedenog izloženi čestom rukovanju sa sredstvima za zaštitu bilja koja su uglavnom izrazito opasna po zdravlje iako se njima ne rukuje prema pravilima struke. Okruženje i uvjeti rada ribara također ne ostavljaju mnogo prostora za pogreške. Podizanje standarda sigurnosti na radu vrlo često spašava živote iako to ponekad olako shvaćamo. Ono što se još ovim zakonom želi postići jest pomoć poljoprivrednicima, šumoposjednicima i ribarima u ocjeni rezultata njihovih gospodarstava te pronalaženje nužnih poboljšanja u svrhu modernizacije, inovacije i konkurentnijeg poslovanja. Održivo upravljanje i bolja učinkovitost konačni su ciljevi ovoga prijedloga. Mladim poljoprivrednicima, osobito ribarima i šumoposjednicima, ovaj bi sustav trebao najviše pomoći pri uspostavljanju poslovanja, održivom razvoju gospodarskih aktivnosti te prilagodbi klimatskim promjenama i njihovom ublažavanju, bioraznolikosti, zaštiti voda, razvoju kratkih lanaca opskrbe, ekološkom uzgoju i zdravstvenim aspektima proizvodnje. Korisnici i poljoprivrednici koji ne dobivaju potporu u okviru zajedničke poljoprivredne politike mogu se koristiti sustavom za savjetovanje poljoprivrednika na dobrovoljnoj osnovi. Također ovdje moram naglasiti i osobno kao diplomirani inženjer šumarstva i osoba koja dolazi iz struke koja ima više od 250 godina dugu organiziranu povijest bavljenja šumarstvom, izražavam zadovoljstvo što je u ime službe vraćen pridjev šumarska, kako zbog samog obujma poslova ove službe, tako i zbog tradicije šumarske savjetodavne službe. Nadam se također da ćemo u budućnosti nešto slično učiniti i na razini ministarstva. I na kraju, prenesao bih nekoliko reakcija djelatnika službe sa terena. Svi oni pozdravljaju ovakav zakonski prijedlog i učinke koji će iz njega proizići uz konstataciju da kada se ovi stavci implementiraju na terenu, ne bi bilo loše obratiti dodatnu pažnju i pokušati iznaći dodatna sredstva za opremanje pojedinih prostorija u kojima oni trenutno rade, te investirati u radnu opremu, osobito onu za terenski rad. Naravno, Klub zastupnika HDZ-a podržati će ovaj zakonski prijedlog. Zahvaljujem.